Eldin Dino Hrapović ostaće upamćen kao vječiti dječak koji je volio visine i nebo. Poginuo je izvršavajući radni zadatak u prvim danima rata u bivšoj SFRJ. Danas bi bio njegov 59. rođendan. Pilot Eldin Hrapović je sa ponosom nosio oficirsku uniformu. Ispoštovao je datu riječ i zakletvu prema svojoj državi i narodu. To su uvijek znali da cijene svi pljevljaci. Pokazali su poštovanje i tog nesrećnog junskog dana 1991. godine kada smo se praštali od našeg Eldina. Čitav grad je izašao da ga isprati na vječni počinak. Kao osmogodišnji dječak sam posmatrao nepregledne kolone pljevljaka koji odaju poštu hrabrom pilotu. Nismo se tog dana dijelili jer nas je sve ujedinio bol i tuga. Nismo ni mogli da se dijelimo, jer je Eldin bio čovjek koji je uvijek zbližavao ljude. I danas opet nas okuplja i ujedinjuje, a mi mu se sa ovim činom odajemo poštovanje. Naše današnje okupljanje govori da će se ime heroja Eldina Hrapovića i dalje poštovati kako u Pljevljima, tako i u čitavoj Crnoj Gori i šire. Predsjednik Vraneš najavio je inicijativu kod Ministarstva prosvjete da se ime Eldina Hrapovića nađe u udžbenicima historije. Skupu je prisustvovalo i 10 Dinovih kolega i saboraca. Toga juna 1991. godine Dino nas nije napustio. On je samo otišao u prekomandu u jednu besmrtnu nebesku eskadrilu. To je naš heroj, pilot Eldin Hrapović, kome mi, njegovi prijatelji, klasići i saborci, želimo vječno, plavo, mirno nebo. Zahvaljujem se svim pljevljacima, znači predsjedniku Skupštine, naravno, i posebno predsjedniku Skupštine Pljevlja, gospodinu Vranešu, što su omogućili da Eldinovo ime nosi ova ulica i time će ostati njegovo ime vječno upamćeno u našem rodnom gradu. Dino Hrapović je održao svoju zakletvu i nije pogazio zadatu riječ. Dino Hrapović je čestiti, časni vitez Pljevalja koji je svoju zakletvu, svoju riječ, svoju otadžbinu čuvao do kraja svog života. Na takvim primjerima, na primjerima Dina Hrapovića, danas treba da se vaspitavaju oficiri vojske Crne Gore, danas treba da se vaspitava mlada generacija i ovo što je rekao predsjednik opštine Vraneš, uradit ćemo naravno sve što je u našoj moći da u udžbenicima, tamo gdje se obrazuju mladi ljudi, imena hrabrih vitezova, časnih ljudi, čestitih junaka, bude obavezno štivo za mlade generacije u Crnoj Gori da znaju kako treba da se voli svoja država, da znaju kako treba da se poštuje data, riječ i potpisana zakletva. A danas Crnoj Gori je potrebno pomirenje, danas Crnoj Gori je potrebno mir i stabilnost, jer nije teško uočiti da je čitav svijet krenuo u onom pravcu gdje se nekadašnja naša država nalazila 90. godina. Vidite kako se sve čudo dešava u svijetu. Mi smo mala zemlja i naša je obaveza da ovdje stanemo jedni uz druge, da pronađemo i onu zajedničku ljubav koja postoji u nama, da sačuvamo mir, da obezbijedimo stabilnost, ali svakako da vaspitavamo sve te generacije koje dolaze i ove malo starije koje su se izgubile u ovim vrtlozima nesrećnih prošlih vremena, da samo na velikim primjerima, na djelima velikih ljudi može da se gradi budućnost i ove zemlje. Tablu sa natpisom ulice otkrili su predsjednik opštine Pljevlja i Dinova kćerka Ema Hrapović. Ema je imala 3 godine kada je ostala bez oca. Kroz život sa uspomenom na njega koračala je ponosno, ali i tužno. Imala sam 3 godine, veoma sam ponosna i danas i celog svog života. Porodica i kolege iz klase zatim su položili vijence i cvijeće na grob Dina Hrapovića.